Ova vijest će protresti temelje hrvatskog nogometa. Upravo sam primio eksplozivnu informaciju koja će ostaviti sve navijače Hajduka u neizvjesnosti. Vruće informacije govore o razornom prijedlogu za mladog talenta od 16 godina, Luka Vušković. Ljudi, ozbiljno, ova informacija je svježa i ne želite propustiti ni najmanji detalj. Budite u toku da otkrijete što se događa iza kulisa Hajduka. Odmah se pretplatite na kanal da ne biste propustili nijednu novost o ovom bombastičnom događaju. Vijest dana je da je moćni Manchester City poslao prijedlog za dovođenje našeg genijalca Luka Vušković. Pogledajte samo veličinu te ponude, prijatelji moji. Govorimo o prijedlogu od 10 milijuna eura, plus dodatnih 3 milijuna eura bonusa, te još 15% od eventualnog budućeg transfera. To je ogroman novac koji ne prestaje dolaziti. A da budete još više iznenađeni, ovaj transfer odobrio je sam Pep Guardiola. Manchester City je prvo ponudio 10 milijuna eura za Vuškovića, ali su dodali bonus od 2 milijuna eura kako bi osigurali njegov dolazak. To je zaista ogroman iznos u ovoj pregovaračkoj igri, dragi moji. Hajduk se još nije oglasio povodom ove ponude i ima vremena do ponedjeljka da donese odluku, jer će tada City usmjeriti svoju pažnju na drugog mladog talenta. No, veliko pitanje je li Manchester City stvarno najbolja opcija za mladog Vuškovića? Hoće li imati dovoljno prostora za razvoj u tom engleskom divu? To su pitanja na koja samo vrijeme može odgovoriti. A sada želim čuti vaše mišljenje. Što mislite o ovoj ponudi Manchester Citya za Luka Vušković? Treba li prihvatiti i otputovati u Englesku? Ili bi bilo bolje da odabere neku drugu opciju? Ostavite svoje komentare ovdje dolje i raspravljajmo. I ne zaboravite se pretplatiti na kanal da ne propustite ni jednu novost. Računam na vas, ekipa.